Dobar dan. Započinjemo sa vježbama razgibavanja vratnog dijela kralježnice. Vježbe ćemo izvoditi 10 ponavljanja. Iz neutralne pozicije udahnemo i izdahom spuštamo bradu prema prsnom košu. Udah. Pogled prema stropu. Pazimo da ne zabacujemo glavu. Centar. Idemo prema prsu košu. Udah. Pogled gore. Sljedećom vježbom radit ćemo rotaciju glave prema desno. Udah, neutralno, izdah. Centar, udah, ide prema drugom. I još jednom, udah, izdah. Udah, izdah. Sljedeća vježba, spuštamo vrat prema ramenu. Lagano. Spuštamo, zadržimo. Centar, druga strana. I još jednom. Slijede vježbe za razgibavanje ramenog obruča. Iz stava pri ručenju dižemo uz izdah ruke opruženih laktova do visine ramena i lagano vraćamo nazad. Pri izvođenju vježbe pazimo da se ne uvijamo u lumbalnom dijelu kralježnice i pravilno disati izvodimo srednjim brzinom. Još jednom. I vratimo početak. Sljedeću vježbu izvodimo na način da ćemo uloviti štap, desna ruka nam je gore, lijeva nam je dolje. I sada ćemo povlačiti štap uz tijelo gore, tako da povlačenjem povlačimo donju ruku i tako je istežemo. I nakon toga ide pokret povlačenja lijeve ruke, tako da desnu ruku istežemo. Svaki put zadržimo u toj završnoj poziciji par sekundi. Tako, i sada ćemo samo zamijeniti gornju ruku, sada nam je lijeva, gornja. I opet povlačimo desnu ruku i ide gore. I idemo još jednom. Ulovit ćemo štap iza tijela s obje ruke u širini ramena i odižemo sad ruke od tijela tako da rotiramo lagano i ramena jedno prema drugome, zadržimo par sekundi i vratimo. Izdah će biti prema nazad i vratimo udah. Ovdje isto pripazimo da ne uvijamo lumbalni dio kralježnice. Još jedan. Iz raskoračnog stava dlanove oslonimo na noge, lagano se spuštamo na jednu stranu prema koljenu, zastanemo par sekundi, izravnamo se i ponovimo na drugu stranu. Ovdje pazimo da su nam stopala čvrsto na podlozi i da se samo bočno krećemo iz trupa. Idemo još jednom. I druga strana. I stanemo. Sada ćemo stati u malo uži stav. Koljena su nam lagano pogrčena. Postavljamo dlanove na noge i lagano se spuštamo tako da rolamo. Malo po malo se spuštamo, bradu spuštamo na prsa i dođemo do točke otprilike kod gležnjeva. Ovdje zastanemo par sekundi i lagano se vraćamo istim putem gore.
potisnemo nazad, idemo još jednom. Spuštamo se, rolamo malo po malo, brada ide na prsa. Ako možemo, probamo produžiti prema nožnim prstima, prema podu, odlično, i istim putem nazad. Koljeno do visine kuka i lagano opružamo, pazeći da ne uvijamo lumbalni dio kralježnice. Ponovimo još jednom, idemo gore udahnuti i izdahom opružati. Ponovit ćemo istu vježbu sa drugom nogom. Ide udah, koljeno do visine kuka i izdah opružamo, zadržimo par sekundi i idemo još jednom. Udah i izdahom opružamo. Zatim ćemo nogu odmaknuti prema van, radimo abdukciju, idemo udah, pripremimo i izdahom podižemo i lagano vratimo. Ići ćemo još jednom. Ide izdah, zadržimo par sekundi, vratimo, izvodimo vježbu i sa drugom nogom. Ide udah, izdah van, udah, izdah van. I nakon toga slijedi kruženje. Laganim krugovima izvodimo vježbu. Slijede vježbe za jačanje vratnog dijela kralježnice. Možete vježbu izvesti kao Inka na steperima ili stolici ili kao ja na pilates lopti. Prva vježba izgleda tako da ćemo sa dlanom se osloniti na čelo i lagano potiskivati dlan u čelo. 5 sekundi zadržimo i lagano opustimo. Slijedi vježba da ćemo položiti dlan bočno i sada bočno potiskivati. Opet ide pokret od 5 sekundi, aktivno guranje i popuštanje. Prilikom guranja ide izdah i udah, opustimo. Nakon toga ćemo ponoviti istu stvar sa drugom rukom. Oslonimo na bočni dio glave i lagano potiskujemo. Idemo još jednom. I sad zadnja vježba, oslonit ćemo dlan na potiljak i ide zadnji potisak prema nazad. Isto 5 sekundi, guramo aktivno. Opustimo, idemo još jednom. I opustimo. Slijede vježbe za jačanje ramenog obruča. Krećemo. Prva vježba, početna pozicija je ta da su lagano flektirana koljena, zdjelica je prema naprijed lagano uvrnuta, kako bi se kroz vježbu ne bi uvijao lumbalni dio kralježnice. Vježba izgleda ovako, da su nam rame, lakat i dlan u ravnini, lagano povlačimo šake prema ramenima, tako da laktovi idu van. Ovdje zadržimo par sekundi uz izdah i udahom se vraćamo opet u početnu. Idemo još, izdah, udah, idemo zadnji put, opružimo i sljedeća izgleda da se dlanovi gledaju i sad opruženih laktova otvaramo gumu do ravnine ramena i opet lagano vraćamo. Ide još izdah, povlačimo, zadržimo, opružamo, idemo zadnji put, izdah, slijede vježbe za jačanje mišića nogu, natkoljenice i potkoljenice. Prva vježba je čučanj koji ćemo izvoditi sjedeći na stolici ili ovako steperu u ovom slučaju. Inka će se lagano podići gore tako da pazi da je tijelo ravno, da ne pobjegne naprijed. Diže se na način da je puno stopalo oslonjeno na podlogu i da koljena ne prelaze projekciju prstiju, da ne bježe naprijed. Idemo još jednom. Udah bi u ovom slučaju bio dolje, priprema, izdahom se odižemo gore.
U poziciji smo vježbe koje se naziva iskorak u mjestu. Činka će se lagano spuštati tako da optereti ravnomjerno obje noge. Kako se spuštamo, pazimo da koljeno ne bježi naprijed, da ne prelazi nožne prste i ovo je optimalno spuštanje. Idemo još. Udah bi bio u ovom slučaju dolje, izdahom se podižemo i pazimo da je kao kod Inke uspravno tijelo. Slijedi vježba u kojoj jačamo stražnje mišiće, mišiće potkoljenice i mišiće stopala. Inka će se podizati na prste i prenašati malo po malo težinu na pete, kao da se lagano ljuljamo, pri čemu pazimo da smo u uspravnoj poziciji i da se lagano ljuljamo. Odlično. Slijede dvije vježbe za jačanje trbušne muskulature. Početna pozicija je, pete su nam oslonjene na podlogu, donji dio, lumbalni dio je lagano uvinut i potiskujemo ga u podlogu. I vježba izgleda tako da ćemo lagano istovremeno odići ruku i nogu. Koljeno će doći do ravnine kuka i 5 sekundi potiskujemo uz izdah koljeno. Nakon čega spuštamo, ponovimo vježbu na drugu stranu. Ide udah prvo, izdah. Ponovit ćemo još jednom, obje strane. Udah prvo, izdah. Udah, izdah. Puštamo. Sada ćemo dlanove usmjeriti prema gore, odićemo lopatice i gornji dio trbuha, istovremeno izdah, privučemo koljena do visine kuka i vraćamo. Ide druga strana, udah je prvo, izdah gore i idemo još jednom to izvesti. Udah. Slijede vježbe za jačanje zdjelice i stražnje strane natkoljenice. Početna pozicija, na podu punog stopala, donji dio, lumbalni dio lagano potiskujemo u podlogu i podižemo zdjelicu do ove pozicije uz izdah. I vraćamo se. Ovdje pazimo da smo u širini kukova, koljeno i stopalo. I ide još jednom gore izdah. Sljedeća teža varijanta je da se oslonimo na pete, ruke odignemo u visini ramena i idemo. Udahom pripremimo i izdahom odižemo. Još jedan. Slijedi istezanje. Iz sljedeće pozicije ulovit ćemo se za koljeno i lagano privlačimo prema trupu koliko možemo, koliko nam dopušta. I opušteno držimo 10 sekundi. Znači u ovoj poziciji osjetimo lagano opuštanje u lumbalnom dijelu kralježnice i istezanje stražnje strane natkoljenice. Zamijenit ćemo nogu. Privlačimo. Vučemo koliko nam dopušta tijelo. Sljedeća varijanta bi bila sa obje noge istovremeno. Privučemo. Za malo još pojačan osjet možemo podići glavu. 10 sekundi. I opustimo. Iz četveronožne pozicije
Lagano ćemo se potiskivati dlanovima prema nazad tako da se sjednemo što bliže petama i dlanove potiskujemo u pod i prsnim dijelom se približimo isto koliko nam je u mogućnosti tijelo. Zadržimo 10 sekundi. I sad ćemo se lagano zarotirati u desno, ide desni dlan, lijevi i opet potiskujemo trup prema podlozi koliko smo u mogućnosti. Idemo u drugu stranu. I dobar.